Poštovani gospodine gradonačelniče, gospodine Glavić, poštovana županice, gospođo Jozić, cijenjena ministrice kulture i medija, gospođo Obuljen Koržinek, ministre rada, gospodine Piletić, cijenjena izaslanice predsjednika Hrvatskog sabora, gospođo zastupnice Blažević, ostale saborske zastupnice i zastupnici, cijenjeni predstavnici kulturnog, društvenog, političkog, gospodarskog života ovdje u Požeško-slavonskoj županiji. Drago mi je biti sa vama i kazati nekoliko riječi u prigodi otvaranja Gradskog muzeja, ovoga velikoga projekta, kuće, bolte, posjetiteljskog centra, sve zajedno se sintetiziralo u ovoj investiciji od 5,4 milijuna eura koje je omogućilo da dogradite, opremite i uredite vaš gradski muzej povodom 100. godišnjice. Najljepše je kada se neki projekt realizira do kraja, a vi ste došli u tu fazu i to na način da možete biti ponosni na svoju kulturu, na svoju povijest, na svoj identitet, na predstavljanje baštine grada, baštine Požeštine, svim posjetiteljima ovog prekrasnog hrvatskog grada i ovoga kraja. I uvjeren sam da će svi oni koji dođu u Požegu uživati, a vi posjetitelja imate sve više jer se razvijate sjajno kao jedna od naših destinacija kontinentalnog turizma i ulaganja i u tom pogledu ovaj kraj su posebno važne. Evo, mi smo prije nešto malo više od godinu dana bili u Pleternici gdje je otvoren i muzej, odnosno interpretacijski centar i muzej Bečarca u okviru projekta Svijet Graševine i ta dva mala primjera u tako kratkom roku govore o velikim i značajnim ulaganjima. Budući da sam ja pažljivo slušao sve govore u odnosu na ovo što je meni pripremljeno, ja zaista teško mogu sad nešto reći, a da ne ponovim. Evo, ministar Kraljević, za mene prekrasan dojam ovoga muzeja grada Požege, otvoren, dovršen, opremljen sa 100. obljetnicom muzeja. Prije svega čestitke gospođi Marić, prijateljici, čestitke gradonačelniku Plaviću, našoj županici gospođi Jozić, zahvala ministrici Obuljen Koržinek i cijelom njenom timu. Ovdje vidim oduševljene ljude koji rade tu, ljudi koji su Požežani ili iz Požeštine i sve nas koji smo ovdje rado gosti, da vidimo ovaj prekrasan povijesni kraj. Mislim da je postavljen muzej sjajan, dakle od vremena Panonskog mora, pa na obalama Papuka, od fosila, pa do ove suvremene postave Požege ovdje, razdoblja 20. stoljeća, tri rata koja su prošla ovim područjima, do sjajnih običaja, slavonskih kuća, naše sakralne baštine, fantastičnih povijesnih nalaza. Mislim da svako ko će u budućnosti dolaziti u Požegu neće i ne može nikako zaobići muzej grada. Mislim da su općenito ulaganja u našu baštinu, našu povijest, našu kulturu, naš identitet dio naše politike o kojoj možda malo prerijetko govorimo, ali ulaganja su ogromna diljem Hrvatske i to je ono što ćemo snažiti u budućnosti. Zato sam jako sretan i zadovoljan kad vidim koliko je domaćina sretno i zadovoljno. Znači tamo je isto, bilo je crkveno središte cijele Slavonije upravo u kapu, znači ta srednjovjekovna utvrda, evo nadamo se da ona sad prošla u projektu, srednjovjekovna utvrda, znači ja mislim da, a ovdje se nalazi taj najstariji željezni mač, znači koji je pronađen u tome grobu koji je bio izuzetno bogat, već znači o knježevskim grobovima, kako